Dukat Franjo Josip je najpopularniji zlatnik u južnoj i jugoistočnoj Europi. Proizvod kovnice Münze Österreich ima dugu povijest i bogatu tradiciju. Ime dukat rezervirano je za posebne vrste zlatnika, izrađene prema povijesnim predlošcima, specifične mase, čistoće i promjera. Prve dukate uvela je Venecija još u 13. stoljeću, a sama riječ dukat označava kneza ili dužda. Dukat Franjo Josip prvi puta je otisnut 1872. godine. Koristio se kao vjenčani dar, ukras i investicija za budućnost, ali i kao moneta u međunarodnim plaćanjima. Posljednji put kovani su 1915. godine, a upravo je ta godina prisutna i na svim kasnijim reprodukcijama ovog zlatnika. Ima specifični udio zlata 98,6%. Postoje dvije varijante dukata koje se razlikuju po masi, dukat veliki i dukat mali. Veliki ili četverostruki dukat ima masu od 13,96 grama i promjera 40 mm, dok mali ili jednostruki dukat ima masu od 3,49 grama i promjer je 20 mm. U svijetu numizmatike zlatni dukati iz razdoblja vladavine cara Franje Josipa I zauzimaju posebno mjesto. Ne samo da predstavljaju vrijedan kolekcionarski predmet, već u sebi nose i priču o jednom od najdugovječnijih monarha Europe i zlatnom dobu Austro-Ugarske monarhije. Moderne reslike ovog popularnog zlatnika vrednuju se isključivo po burzovnoj cijeni zlata u datom trenutku i spadaju u kategoriju investicijskog zlata, što znači da za njega nećete platiti PDV prilikom kupnje u našim poslovnicama. Potražite svoj dukat u jednoj od brojnih poslovnica Aurodomus grupe diljem Hrvatske ili putem našeg web shopa.